Obzirom da je ovo već posvećeno odnosu poslanika prema invalidnim osobama, odnosno ljudima, između ostalog i ljudima koji su na neki način dali značaj u radu sa osobama s posebnim potrebama, evo ja ću kažem nekoliko riječi i reći s aspekta batona. Mi u Zenici imamo negdje oko 1600 ratnih vojnih invalida i ja sam kroz različite projekte sjedeći od bojke, Saveza slijepih, amputiraca i tako dalje, vidio da su to sve uske društvene kategorije i onda je se pojavila zaista realna potreba da u Zenici nastane jedno veliko udruženje koje će okupiti i ponuditi različite društvene sadržaje ovoj kategoriji, a sve sa zadatkom i sa ciljem da zaborave hendikep u kojem se nalaze. Bilo da su to kulturni, sportski, afirmativni, edukativni i tako dalje projekti, svi sa kažem sa ciljem da ti ljudi kroz te sadržaje zaborave da ih boli ruka, noga, glava i tako dalje i tako dalje. Ono što je još interesantno, da taj projekat ima vjerski osnov. Naravno da razmišljajući šta da radimo i na koji način da poduzmemo najbolji način mjere i radnje, osnova je bio vjerski segment. Ja se sjećam da sam ja, poznavajući od prije hadis kod svih Božih poslanika, saznam u kojem kaže Allah dželešanuhu, mislim da hadis prenosi Muslim, u kojem kaže da će Allah dželešanuhu na sudnji dan dovesti čovjeka koji će i pitat će ga, sine Ademov, bio sam bolestan, šta si uradio, nisi me došao posjetiti. Čovjek će reći, o gospodaru svjetova, zar ti možeš biti bolestan? On će reći da si došao obići bolesnika ili posjetiti bolesnika, posjetio bi mene. Na neki način, razmišljajući o ovom hadisu, potakao sam se da jednostavno svi mi ratni vojni invalidi kao teški ranjenici usred vremenskih prilika, posljedica ranjavanja, svi smo mi na neki način bolesni i samim tim po logici slijeda, znači mi smo onda, hvala Bogu, i u prisustvu gospodara svjetova, a ovakve ljude ovom kategorijom društvenom okupita jedno mjesto, znači li to biti u društvu dženetlija, a hadisi poslanika jasno govore da su ljudi koji su ostali bez ruku, bez nogu u dženetlije, koji su još uvijek na dunjalku, još malo na dunjalku, a već njihovo mjesto u dženetu i čeka. Projekat Baton je trebao da okupi ovi ratni vojni invalide, ljude s posebnim potrebama i da uz takvo jedno društvo, različitim sadržajima, ugodimo sebi život, olakšamo sebi život, budemo jedni uz druge, budemo prava braća i da takvi, ako Boga u džematu, ako Boga uđemo u džennet. Na temu Allahov prisustvo u radu sa osobama sa invaliditetom mogao bi da govorim iz dvije pozicije. Iz pozicije osobe sa invaliditetom i iz pozicije onoga ko radi sa ovakvim osobama. Još početkom rata, ja kao i većina nas, imali smo priliku da se družimo, susrećimo sa našim ranjenicima koji su imali različite vrste i stepene tjelesnog oštećenja. U tim kontaktima uvijek sam razmišljao o tome i pitao sebe, Bože dragi, kako ljudi mogu da izdrže ovoliku bol sa iskušenja i teškoće sa kojima se susreću. To mi je sve bilo jasnije kada sam ja ranjen u oktobru 1995. godine, dakle prije 24 godine. U mojoj 21. godini ja sam prolazio kroz te faze nakon težih ranjavanja, nastojanja da ustanem i učio da hodam. Uvijek sam se pitao, Bože dragi, da li ću moći da hodam, da li ću moći da se oženim, da imam djecu, obzirom da sam bio mlad. Kroz moj životni put, u tim momentima također sam razmišljao i nisam bio ni svjestan koliko je značenje i vrijednost dove. Ja sam u tim momentima razmišljao o tome, molio Boga da ne budem ovisan od ljudi, da mi olakša Allah, da pomognem sebi i da budem od pomoći drugim ljudima. Kroz moj dalji životni put bilo je puno tih iskušenja za Allahovu pomoć. Ja sam se i oženio, dobio troje djece, završio fakultet i već puni 14 godina radim sa osobama koje imaju poteškoće u životu i sa osobama koje imaju invaliditet.
Kroz svoj radni vijek ja sam imao priliku dakle, da radim sa osobama u poteškoćama, sa osobama koje su doživjele nesreće, koje su imale invaliditet i imao sam različita iskustva. Ali u osnovi svima, imajući u vidu i svoje iskustvo životno, svima sam nastojao da dam savjete, smjernice, upute ili primjere dobre prakse kako bi nešto mogli da prevaziđu, kako nešto da riješi. Ali posebno je zadovoljstvo bilo onda kad sam bio u mogućnosti da pružim neku vrstu pomoći takvim osobama da prevaziđu određenu poteškoću. Zovem se Šemsa Gačić, diplomirani sam socijalni pedagog. Već skoro 7 godina radim u području socijalne zaštite, pomažući profesionalno osobe sa teškoćama u razvoju. Već od osnovnog obrazovanja, kada sam bila možda 3., 4. razred, susrećem se po prvi put u razredu sa dječakom sa intelektualnim teškoćama i nekako mislim da je to ostalo u sjećanju kao neki već prvi odabir pravca mog profesionalnog usavršavanja, gdje sam sada svjesna, tada sam imala puno pitanja kako izgleda u društvu život jedne osobe sa invaliditetom. Pored tog profesionalnog smjera u tom nekom duhovnom angažmanu, vjerskom, posebno zadovoljstvo osjećam iz razloga što svjesni smo da su to posebno osobe sa intelektualnim teškoćama, lica kod kojih se ne pišu loša djela, da su to, ako Bog da, genetske ptice, pripadnici i da njihovo prisustvo i na ovom svijetu je posebna čar. Pomagati drugome u svakom slučaju je nešto lijepo, a vratiti sa osobama sa teškoćama u razvoju je zaista neka posebna energija. I nedavno kad sam razgovarala sa kolegicama s posla, okarakterisali su me kao ozbiljnu u radu sa ljudima, ali kada radim sa svojim korisnicima kažu da posebno drugačije ponašam i slobodnije, energičnije, s većom ljubavlju. A zašto to u stvari radim? Zato što osjećam povratnu informaciju, stvarno ne povratnu informaciju, nego prije svega s njihove strane osjećam tu pozitivnu energiju, a to je sve u stvari Božje davanje i u smislu našeg iskonske potrebe da se brinemo o drugome, kao što očekujemo se da se o nama brinu, tako da je to naša u svakom slučaju obaveza, ali unutarnje zadovoljstvo i u svakom slučaju očekujući i korist od toga i na onom svijetu. Odnos vjere naspram osoba sa invaliditetom ili osoba s poteškoćama u razvoju, kada se govori u tom segmentu, mi zaista moramo dati jedan veliki, veliki dio sebe i veliki dio senzibiliteta uključiti kako društveno, tako i pojedinačno prema osobama s invaliditetom. Ja sam direktor servis centra, ali sam i roditelj djeteta s poteškoćama u razvoju, tako da veoma mi je poznata ta tematika i veoma mi je poznat odnos društva prema tim osobama. Nažalost, ne možemo se pohvaliti time da smo baš, kako da kažem, uspješni u tome, govorim u globalu kao društvo. Međutim, mi kad razgovaramo sa roditeljima, kad razgovaramo sa osobama s poteškoćama u razvoju, konstantno imamo jedan dio koji se zove osjetljivost ili osjećaj prema tim porodicama, ja ću reći, zato što mi se ovdje bavimo i porodicama, kompletnim porodicama osobe s invaliditetom, tako da vjerujte da roditelji dolaze u jednu fazu dobivanjem djeteta, reći ću, ili osobe s poteškoćama u razvoju, dolazi u jednu situaciju gdje često dolazi do rastava brakova, do, nažalost, međutim, to se ne bi trebalo i ne bi smjelo se dešavati.
Jer postavi se pitanje kako se odnositi prema tom djetetu, kako živjeti taj život sa osobom ili djetetom u porodici. Ali nikad nismo svjesni, bar u onim prvim momentima, Allahove milosti prema toj porodici, Allahove milosti prema tom samom djetetu ili osobi. Ja sam Mulja Aganović, ratni vojni invalid, ranjen kao pripadnik armije Republike Bosne i Hercegovine na kraju 1992. godine. Predsjednik sam Saveza ratnih vojnih invalida paraplegičara Federacije Bosne i Hercegovine, što znači predsjednik i predstavnik najteže kategorije ratnih vojnih invalida u Federaciji, odnosno u Bosni i Hercegovini, našoj državi. Danas, nakon 20 i nešto godina, kroz ogroman taj životni put, ipak mogu reći da sam najsretniji čovjek na svijetu, zahvaljujući milosti Allaha uzvišenog, koji me opskrbio spoznajom, dakle razloga zbog kojih postojim, odakle dolazim, kome se vraćam, zašto postojim. Mislim da je to vrlo bitno za sve ljude, za svako ljudsko stvorenje, a posebno kada ljudi dožive određena iskušenja sa kojima se uistinu nije lako nositi. Istovremeno, posebnu dimenziju u svemu ovome što ja radim, uključujući i međunarodne konferencije na ovu temu, kada se radi o osobama sa invaliditetom, njihovo integraciju u društvenu zajednicu, s obzirom da se radi o drugačijem, dakle, načinu života i potrebi da pomogne drugo lice. Mislim da je vrlo bitno kakav je utjecaj društvene zajednice, kakvo je okruženje u kome se nalazi osoba koja ima posebne potrebe. Vrlo je bitno, dakle, mislim da je potrebno, kako je potrebno da se pomogne nama koji imamo posebne potrebe. Ponekad se usudim reći da je možda više potrebno da mi pomognemo onima koji nama fizički pomažu. Zašto? Ako pogledate, evo, ja kroz Savez ratnih vojnih invalida paraplegičara Federacije Bosne i Hercegovine, kroz tu statistiku i sve, vidjet ćete da je manje suicida kod osoba sa invaliditetom i sa teškim stanjem koji trebaju tuđu njegu i pomoć, već kod ljudi, dakle, koji sebi mogu fizički pomoći. Stoga je vrlo važno, ako sa jedne strane pomognu ljudi nama, vrlo je važno da mi pomognemo društvenoj zajednici, prije svega da se ona slobodno i komotno usudi da prilazi ovoj kategoriji, da ponudi svoju pomoć i u stvari da pravilno percipira, da pravilan pogled ima spram ovih osoba, jer u mom načinu života je samo promijenjena situacija gdje ja trebam sada ono što sam mogao obavljati sam, trebam tuđu njegu i pomoć. Naravno, oblici invaliditeta su različiti i postoje naravno osobe kojima treba i na drugi način pomoć, kojima je teže komunicirati, i tu se pojačava i potreba i višeg uloga i energije kod onih koji opslužuju takve osobe, da više razumiju, više senzibiliteta, više odgovornosti i tako dalje. Svjesna emaneta koji mi je Allah Dželešanuhu dao, ja sam u prilici, u poziciji i svakodnevno pozivam ljude, profesionalce i osobe sa invaliditetom da budu humani, da budu plemeniti, da budu susretljivi, da pomažu drugima i drugačijima, da razvijamo jedno tolerantno, humano društvo, jer postoji jedna izreka koja ima svoje utemeljenje i u ajatima i u hadisima, koja kaže: dobro se dobrim vraća, a to je nagrada od Allaha Dželešanuhu. Jer mi moramo biti svjesni da nikad ne znamo u kakve poteškoće i probleme možemo da uđemo. I kroz moje iskustvo ja sam uvidio da
upravo onaj ko pomaže drugima da otkloni svoje tegobe, poteškoće, i kada on zapadne u isto tako u tegobe ili neke poteškoće ili neka bezizlazna stanja, Allah mu jednostavno da olakšanje i da mu rješenje takve situacije. Recimo, često se dešava da roditelj kaže da padaju, da su psihički nestabilni. Ja često postavim pitanje roditelju, a dobro, a jesu ti ili jeste li vi svjesni u kolikoj ste vi prednosti naspram porodice u kojoj su tipična djeca, znači bez ikakvih smetnji u razvoju. Pa uvijek se nekako baziramo i gledamo onaj segment teškoću, problem, šta dijete ne može. Međutim, hajmo malo gledat šta te osobe ili djeca, šta oni mogu. Znači, to nam je cilj, da izvučemo iz osobe onaj njen kvalitet, ono njeno šta ona može. Recimo, ja često kažem roditeljima, pa jeste li vi svjesni da vi u porodici imate meleka, anđela? Znači, vi ste u prednosti naspram porodice koja ima tipično dijete u smislu, vi u svojoj kući, domu, stanu, kako hoćete da nazovemo, imate meleka, anđela, imate čistu dušu, bezgrešnu dušu, imate priliku svaki dan da tu osobu ili dijete poljubite, zagrlite, da se družite 24 sata sa tom osobom. Pa kolika je ta milost Allahova, koliko je to nešto što je zaista ogromno. Hajmo gledati malo tu stranu. Znači, Allah vam na jednoj strani možda je nešto uskratio, ali vi ne znate da je u tome hajr. Kakav je status osoba sa invaliditetom bio u vrijeme poslanika alejhi selam, i otkrila sam fascinantne činjenice. Jedna od tih da je u to vrijeme poslanik alejhi selam tražio da osoba ima svog ličnog asistenta. Svaka osoba da ima svog ličnog asistenta. Vi samo malo istražite kako je stanje danas, pa ćete vidjeti da mi kaskamo danas jako puno u tome. Ja se nadam, mislim, to možda pozitivna kritika, da to osvijestimo i da mijenjamo. Prvenstveno sebe. Jer ne možemo očekivati da nam nešto država ili neko drugi promijeni ako mi ne radimo na svom ličnom planu. A veliko zadovoljstvo ćemo pritom sigurno. Sigurno garantujem vam osjećati. I nemam problem s time, hoću li hodati sutra ili neću hodat, ne opterećujem se, ne bi mi bilo mrsko da ozdravim, da mogu sebi više, ali više me to uopšte apsolutno ne opterećuje. I ne osjećam se uopšte drugačiji u odnosu na druge, potpuno se osjećam ravnopravno sa svim drugim ljudima koji hodaju, samo se razlikuju, kako kažem, te potrebe, ali iz mog iskustva, zbilja da nije oslonca na Allaha uzvišenog ovako kakav jest, i da nije napajanja energije, dakle sa izvora od milostivog Allaha dželešanuhu, ne znam sam kako bi se ja snalazio, ali ono što mogu sigurno reći da to ipak ne bi bio ovaj Mujo Aganović danas u ovakvom izdanju. Zato molim Allaha da nam svima pomogne shodno našim potrebama, on najbolje zna. Mi zaista osjetimo dragog Allaha. Mi zaista osjetimo dragog Allaha. Mi smo njega osjetili u ratu kada mi je pomagao u nemogućim situacijama. Mi osjećamo dragog Allaha kada je uz nas. Mi osjećamo i vidjeli smo gospodara svjetova, njegove sifate smo vidjeli kad su naše rane u ratu bez lijekova zacijelile. Mi smo vidjeli i osjetili smo dragog Allaha kada nam je pomogao da ostavimo svoje porodice. Mi smo osjetili dragog Allaha kada smo završili svoje, kad smo riješili svoje stambeno pitanje, kad smo riješili svoje egzistencijalno pitanje, kad su nam se rodila zdrava i živa djeca, živa i zdrava djeca, mi smo osjetili gospodara svjetova kada nam je Allah omogućio na faku, mi smo osjetili svoga gospodara na svakom trenutku, u svakom vremenu, zaista smo osjetili prisustvo našeg gospodara. Dragi Allah je uz nas, mi to zaista iskreno osjećamo, ali ima jedna stvar koja je interesantna, kao da se osjeća da nas je Allah Dželešanuhu već privilegovao i da će nas uvesti u džennet, jer su šejtanske vesvese jake u kontekstu da nas pokoleba. On ide za nama, on nam stalno priča nam da su te taše tekovine koje su bile, da su bezvrijedne, da država i društvo nisu to prepoznali, tako dalje, tako dalje. Ali onaj koji je pravi vjernik, on se zaista raduje se svome gospodaru. Mi ratni vojni invalidi, ako Bog da,
trebamo da se strpimo. Kad pogledamo te hadise u kojima se govori da će Allah Dželešanu ratnim vojnim invalidima uraditi, da će gazijama, tamo se spominje u jednom hadisu, 8 stvari uraditi, među ostalog oslobod kaburskih pitanja i azaba i sve, zaista smo mi privilegovani. I zaista trebamo da ostanemo pozitivni, da u sredinama, u mahalama u kojim živimo, mi trebamo da zračimo pozitivnom energijom i da jednostavno budemo ponosni i da kad se jednog dana sretnemo s našim gospodarom, da to bude jedan sretan, istinski završetak.